Sa nama gospodin Stevica Deđanski, analitičar. Dobro jutro i dobrodošli. Gospodin Đorđe Milićević, ministar bez portfelja. Dobro jutro i vama. Sa nama je gospodin Srđan Barac, Centar za društvenu stabilnost. Dobro jutro. Ovo je neka proba nove godine. Sutra se slavi nova godina, a mi moramo da uzmemo u štu. Ali možda i ne bi bio ovakvog slavlja, da situacija na Kosovu se nije malo smirila, da evo blokade su pala. Kaže, presudila Amerika. To je zato što je Deda Mraz Amerikanac. Ja ne znam, ima ovdje i rusofila. Ima, neki kažu da je to Božić Bata, neki kažu da je to Sveti Nikol. I danas da se nudite na to, ne vredi. Ne, pa ne prepoznaje. Kako kad je objavljeno u novinama da sam ruski špijun? I to je sad zvanično potvrđeno, više nema... Ali mi se zvanično nudite NATO, a Rusija objavljeno... Ali ja na o NATO pričam već 50 godina, niko mi ne sluša. Znači, Deda Mraz je Amerikanac. Evo, imamo i Deda Mraza. Tu je i naš Deda Mraz, dobro jutro. Jesi vidi Deda Mraz? Deda Mraz je došao, on je važniji u ovom času od američkog ambasadora. I Deda Mraz nam je pomogao malo da razum prevlada na Kosovu. Bila je dramatična situacija, na ivici rata smo bili i sad se vraćamo u pregovorima, jer mir je uvek šansa Srbije. Evo, videli smo ovih 10 godina za vreme Briselskog sporazuma. Politička stabilnost je donela i hiljade i hiljade kilometra puteva, strane investicije. Srbija je postala zemlja u koju se rado ulaže, bez obzira na političke razmimoilaženja, i one zemlje koje kritikuju Srbiju ili pomažu neke druge narode u okruženju, oni ipak imaju najviše poverenja u Srbiju i najviše ulažu u Srbiju. Jeste. Znači, Deda Mraz je Amerikanac. Spasio stvar. Jeste, to je definitivno. Ali rekao si jednu stvar, nije važniji da američki ambasador. Ne, ja mislim da je Deda Mraz važniji. Ali ja ne znam, ne mogu da shvatim, kad se završio rat u Bosni, poslije Dejtona, prvo što je uradio Alija Izetbegović, zabranio Deda Mraza. U Sarajevu, kaže, Deda Mraz je neprijatelj muslimanskog naroda. I evo sad tek, poslije njegove smrti, Deda Mraz može ilegalno da uđe u... Iz mene bakira, sad može. Sad može, ili, kaže, Deda Mraz je bio na Palama, gore, u ovom srpskom delu Jahorine, ali ovi nisu dali da silazi u Sarajevo. Deda Mraz nije smelo da se silazi u Sarajevo. Jeste. Deda Mraz je omiljen među Srbima. Dobro, mi smo danas... Tako je. A čega, i Deda Mraz je bio u pritvoru dok je ova situacija bila. Napravit ćemo malu retrospektivu godinu koja, evo, samo to... Kad se smirila situacija, i Deda Mraz je, evo, kao disident izašao. To prosto nije naš stil, ali zato ovo jutro imamo i bend i krećemo u laganom ritmu. Sa nama Džengi i Boje Zvuka. Bend, dobro jutro i dobrodošli. Našeg jutarnjeg programa sa nama. Gosti će se smenjivati kao na traci. Ja mogu danas malo da budem opuštenija. Ne moram da budem potpuno formalna, ali tako? Ne vodi računa šta govoriš. Ovo je slavljenička atmosfera. Dobro. Nisi ni vodila ni ranije. A i nacionalna frekvenca. Da. Puštiti, buditi opuštenija. Ma šta to znači? Šta god. Dobro. Evo, bila je dramatična situacija na Kosovu. Ljudi su me zaustavili da će biti rata. Uplašili smo se jer su srušeni svi ugovori, svi principi. Predsjednik Vučić je govorio, poštujte bilo kakav sporazum, poštujte rezoluciju Ujedinjenih nacija, poštujte Dejton, Briselski sporazum. Ne, ništa se nije poštovalo. Međutim, evo, blokade su pale. Situacija se vraća na počeo uklanjanje barikada, uhapšene Srbe pušta iz pritvora, specijalne kosovske policije više neće moći na sever bez saglasnosti KFOR-a i legalnih srpskih institucija. Jesi se malo uplašio? Situacija je bila vrlo kompleksna i složena, i o tome smo mnogo puta govorili ovdje kod vas, ali smo isto tako mnogo puta isticali da Srbija kao država nikada nije bila uzrok sukoba, a uvek je željela da bude deo rešenja, što se i sada pokazalo. Dakle, nisu barikade, kako ste rekli, srušene. Barikade su prosto plod dogovora koji je predsjednik... Ne, dogovor je bio. U Srbiji sa Kosova su rekli, povlače se barikade kad se uhapšeni Srbi puste iz zatvora. Srbi se vraćaju u institucije, kad se formira sporazum, odnosno zajednica srpskih opština. Zajednica srpskih opština. Mada, evo, čujemo, evo, Vjosa Osmani kaže da će biti to nevladina organa. Vraćaju se one na te... Dobro, ali ne samo Vjosa Osmani, ne bi ja o tome danas pričao, ali ne samo Vjosa Osmani. Vi kad čujete od međunarodne zajednice da vam jasno kažu predstavnici međunarodne zajednice da neće postojati ni jedna vlada, kako su to rekli, privremenih prištinskih institucija koja će formirati zajednicu srpskih opština, onda se tu postavlja pitanje ko se zalaže za mir, a ko se zalaže za razgovor. Ali suštinski jako važno, da ne dužimo previše, dakle suštinski jako važno, sačuvana mir i stabilnost, napravljen dogovor, važno je da je postignut jedan visok stepen jedinstva na prostoru Kosova i Metohije, da su pokazali pre svega da žele da se za elementarne ljudska prava bore na jedan dostojanstven, miran način, bez sukoba, nisu dozvolili sebi da ulaze u provokacije, a to jeste bio interes i cilj privremenih prištinskih institucija. Ovo je pre svega odraz poverenja koje imaju prema predsjedniku države, što je najvažnije. I druga stvar koja je jako važna, dakle, vraćamo se onome što ste rekli, vraća se za pregovarački sto, vraćamo se na ono što jesu temeljni izborni dokumenti i međunarodne zajednice, izborni stavovi međunarodne zajednice, i u svemu tome je najvažnije, ono što ste rekli na početku, da KFOR ima neutralan pristup i da ne dozvoli kosovskoj policiji da upada prosto kroz nasilje, dolazi do severnog dela Kosova i Metohije. Stevica, dovoljno je bio neki promišljeni potez, neka provokacija, organizam. Mi znamo šta je sve bilo od početka virasa. I Vase Miskine, i Markale, i Račak. Ništa od toga nisu mogli da dokažu da su Srbi izveli, ali strah je bio da opet se nešto pripiše Srbima. Da Srbi su ušli u sukob sa KFOR, da su Srbi pucali na NATO. Tako je. To je bio cilj. To je Vučić je rekao, da moli da se ne dozvoli i da se prijavi svaka varijanta, mada je radila i naša služba, naravno da isproverava. Ali to je bilo najveća opasnost, da nas uvuku u rat, ne sa Albancima. Mislim, njima nema šta da ratujemo, oni ne bi ni mogli ništa. Nije stvar u tome, nego zamislio da je bilo pucanje na KFOR, a ja sam skoro siguran da određene službe stranih zemalja i... Da se sruši jaka Srbija, jer evo, jaka Srbija ne odgovara nikome. Nikome. I oni su probali, nam kažem, ovo je bilo ispipavanje mišića, igranje šaha. I Vučić očigledno ume da odigra šaha. Znači, videli su, da li će da brani Srbe? Pokazalo se da hoće. Kada su videli da hoće da brani Srbe i da neće da dozvoli da bude pogrom kao 2004. Iako je rekao 100 puta, ali se sad to pokazalo, onda su Amerikanci rešili da se malo natera Kurti da nešto radi. Znači, odigran je jedan šah, onako da kažemo, na ivici žileta, ne zbog nas, ali je na kraju urađeno dobijeno ono što smo hteli. Nema sukoba, Srbi su oslobođeni. Znači, činjenice gledamo, znači nema sukoba i oslobođeni su Srbi. Idemo sad dalje. Nije ovo kraj. Ključna poruka, između ostalog, izvinite, ključna poruka, samo jedna rečenica koju je predsjednik rekao, jeste da je Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije i da drugačije ne može biti. Ali, Srđan, i Srbija i Srbi su imali šta da izgube. Srbija je postala privredno čudo, dosta stranih investicija. S druge strane, Kurti nije imao šta da izgubi, niti ima investicija, niti radi Obilić, ni termoelektrana, ni rudnik, niti bilo šta radi. Njemu svaka avantura pomaže u ušušenju vlasti. Tako, eto, da navedemo da ova 2022. godina se završava sa preko 4 milijarde direktnih stranih investicija. 4,4. Da, pa preko 4,4, ako je tačan. Sad vidjet ćemo konačno koliko će završiti, ali svakako je premašilo iznos od prethodne godine, što je značajno. U ovoj krizi mi smo nastavili da privlačimo i mi jesmo. To je pokazatelj stožer mira i stabilnosti u regionu, jer ne bi dolazili strani investitori da mi nismo stabilni i mirni. Ono što je još važno da istaknemo oko toga jeste da je, da kažemo, naša mudra spoljna politika koju sprovodi predsjednik i naše državno rukovodstvo, zaista na ivici, kao što je kolega Stevica rekao, na ivici noža prošlo kroz ovaj problem. Ja mislim da nije gotovo. Čak i Albanci kažu da Vučić igra na petoparcu, da je on uradio nešto nemoguće, zavadio Ameriku sa svojim čedom. kosovskim Albanzijama. Mislim da tome nije gotovo. Ali nije gotovo to s obzirom da Albin Kurti jeste izjavio da želi da vidi koji sudije i koji tužilac su pustili uhapšene Srbe. To je ono što smo govorili. Da Gabrijel Eskobar kad je bio... Evo, ti si video tu izjavu. Kaže, ko je taj? Kaže, to su teroristi. Znači da će on nastaviti dalje da provocira, jer ovo jeste negde uređeno... Ne bi on tako pobesnio da to nije poraz. Pa naravno. Iako neki opozicioni listovi kažu... Neki napadaju Hila. Kad je dolazio Hil, onda su rekli dolazi Hil, dolazi Batman. A ne, dolazi, sad će on biti naš. Poručuju Hilu da kaže nemoj, kaže, da se vraćaš u Ameriku bez Vučića. Da, da, da. A sad, nevjerovatno koliko se okrenu za jedan dan. Znači, sve što se desi dobro u Srbiji, mi nekako to dožive kao svoj propust. To je zato što gledaju samo politički interes, ne državni interes. Pa i kada postavi pitanje koji tužilac, koji sudija, šta on ne zna koji tužilac i koji sudija, kao što nije znao da će... Pa možda i ne zna. Ma ne, Đorđe, ma on je to sve morao da odobri. Ali možda i nije znao, jer Gabrijel Eskobar je rekao kad je bio u zadnjoj poseti, razgovarao sam sa političkim elitama i sa predstavnicima nevladinog sektora koje su spremne da sprovedu ono što Albin Kurti neće. Ja vidim negde tu kao jasnu pretnju. Bilo je to nekad i ovde, kad je američka ambasada imala direktne veze i sa tužilaštvom, i sa sudijama, raznim institucijama. Oni su imali čitavu infrastrukturu na koju država Srbije uopšte nije mogla da utiče. I to je ono što smo mi govorili, da oni ako žele, oni mogu da urade. Oni imaju na prostoru Kosova. Pa njima ne treba Kurti. Oni imaju koga... Imaju svoje pozicije i mogu da dejstvuju uvek. Nije potrebno da im Kurti ne stoji. Pa ne, evo, Krasnić je spreman. On je pevao na Taš Majdanu, na onom festivalu Mir Dita. Ljudi nisu znali šta govori. Klicali su mu ovde. Šta je rekao? Ne znam šta je rekao. Tako da, Kruna, šta ćemo sad? Može muzika? Ja predlažem neku pesmu. Zašto naš Betola se nešto drži po strani? Betola, nešto veselo. Možeš ti, jesi ti spreman? Koleginica će jednu, pa će da začinimo. A ti kao ono... I starudija da udarimo tem. Čekaj, ti si ono majstor da zabiberiš. Ona i ljudi se smenjuju, je li tako? Tu je gospodin Betola, a tu su i Piksi i Zeka, ako može jedan kadar na njih. Biće sa nama tokom celog našeg programa i očekujemo razne iznenađenja i za nas, ali i za naše goste. Biće zaista veliki broj gostiju i prijatelja televizije Happy. Mi sada idemo na jednu pesmu i onda se vraćamo razgovor.